našega Iliju, današnjeg mladomisnika, njegove kolege mladomisnike koji su također tu, braću svoje, svećenike i frate, časne sestre, bogoslove, sjemeništarce, roditelje našega mladomisnika, njegovu rodinu i sve vas, Polgarce, Jajčane i svih drugih krajeva naše Bosne, Hrvatske i svijeta. Započet ću ovo razmišljanje jednom pričom, anegdotom. A ta priča kaže sljedeće. Nekada davno dvojica mladih redovnika čitali u nekoj staroj knjizi kako postoji na ovome svijetu mjesto gdje se nebo i zemlja dodiruju. Mjesto na kojem je moguće pronaći smisao i ispunjenje života. Dvojica mladih redovnika odluče krenuti na put i potražiti to mjesto. U toj priči stajalo je između ostalog da postoje na tom mjestu i vrata. I kad im se oni budu približili, osjetit će da su to ta vrata i da je to pravo mjesto koje su tražili. I krenu tako dvojica mladih fratara, redovnika, na put. I hodali su, putovali danima, mjesecima, godinama. Nigdje vrata, nigdje toga mjesta gdje se spajaju, dodiruju, ljube, nebo i zemlja. Nigdje smisla života, nigdje ispunjenja života. Nakon godina i godina, kada su već pomalo vjerovali da neće stići do svoga cilja, jednoga dana ugledaju u daljini jedna vrata. Uzbuđeni i radosni potrče prema tim vratima, pokucaju, vrata im se otvore i nakon nekoliko trenutaka spoznaju da se oni zapravo nalaze upravo u onome samostanu odakle su nekada davno, godinama prije, krenuli na put. Ova simpatična priča, sestre i braćo, puno govori o čovjeku, o njegovom životu, o njegovom stalnom traganju za smislom vlastitoga života. Iskustva ljudska i generacija prije nas i naših današnjih to stalno potvrđuju. Svi se mi na ovaj ili na onaj način nalazimo stalno u potrazi za smislom, za ispunjenjem. I u tim svojim lutanjima, avanturama često znamo odlaziti i daleko. I opet ne pronaći smisao. Jednako tako, s druge strane, često je iskustvo i ovo, da onda, kada se čovjek ponovno vrati k sebi, tamo odakle je krenuo na ta putovanja, kad se vrati svome prvom početku, otkriva mu se smisao, otkriva se ispunjenje života, otkrivaju mu se tajne koje je jednom davno Bog utkao u njegove srce. Naš mladomisnik fra Ilija ugleda po prvi puta ovaj svijet prije 20 i nešto ljeta, nešto južnije od mjesta na kojem se mi sada nalazimo. I to bi njegov prvi početak, Božji početak. Evo, nakon 20 i nešto godina, Ilija se ponovno vraća u svoj kraj da bi
s nama i s vama, sestre i braćo, slavio svoj novi, drugi početak. Početak opet s Bogom i s nama zajedno. Možda će i u životu našeg Ilije mladomisnika, možda će biti također u godinama koje slijede i putovanja i avantura i novih traženja smislova. A možda će opet biti dobro i ovo, i neka to bude prva poruka današnjeg razmišljanja fra Ilija tebi, a onda i nama svima, da možda taj smisao i ispunjenje baš stoji tamo odakle smo jedanput započeli. Da se baš valja vratiti svome početku i odatle crpiti energiju, motivaciju, fascinaciju za sve nove, za sve svoje nove duhovne pothvate. Pa evo, Ilija, vraćaj se i svome životnom početku i svome duhovnome početku. Vraćaj se uvijek iznova, možda pogotovo onda kada se i poziv koji si odabrao i prihvatio možda ponekad učini ne baš tako smislen kako je to očito u ovim trenucima. Za vrijeme svoga dugog i uspješno apsolviranog teološko-filozofskog studija fra Ilija se naravno upoznao sa svim teološkim sadržajima, značenjima poziva svećenika. Mi ćemo se ovdje kratko posjetiti, svi skupa. Mladomisni, njegovi kolege, mi svećenici i svi ostali vjernici onih, po ovom mišljenju, najvažnijih. Svećenike, sestre i braćo, na prvom mjestu izabranik Božji. Svećenik ne zove samog sebe. Svećenik ne postaje od sebe, niti može trajati i djelovati iz sebe. Svećenik jest i postoji i bit će samo milošću Božjom. U Bibliji, u Starom Zavjetu, imamo mnoštvo upravo takvih primjera gdje Bog izabire pojedince, Bog ih dakle izabire da mu služe i služe njegovu narodu.